Pripjat, Ukrajina. Pripjat je napušteni grad u zoni otuđenja na sjeveru Ukrajine. Bio je to grad u kojem su živjeli zaposleni u nuklearnoj elektrani Černobil. Grad je nakon nesreće 1986. godine napušten u krugu oko 30 km. Broj stanovnika pre nesreće je bio oko 50.000, a sada je to potpuno prazan grad. Nepunih 40 sati nakon nesreće cijeli grad je evakuisan, a Pripjat i njegova okolina neće biti još nekoliko vijekova sigurni za život. Prilikom nesreće oslobođena je velika količina opasnog radioaktivnog izotopa cezija 137 i smatra se da će trebati oko 300 godina da se hiljaditi dio količine koja se oslobodila raspadne. Stambene zgrade, bazeni, bolnice, škola i svi drugi objekti napušteni su i sve je u njima ostavljeno. Ploče, novine, televizor, igračke, dragocjenosti i odjeća, sve ono što bi jedna porodica ponijela sa sobom. Stanovnicima je bilo dozvoljeno samo da ponesu kofere sa dokumentacijom, knjigama i odjećom koja nije kontaminirana. Međutim, većina zgrada je naknadno pljačkana tokom prvih godina 21. vijeka. Ništa nije ostavljeno, pa ni klozetske šolje, a unutrašnjost svih objekata je demolirana od strane vandala. Nije neobično vidjeti ni zgrade u kojima raste drveće, pa je i to jedan od razloga što se neke od njih s vremena na vrijeme obrušavaju. Kolmanskop, Namibija. Grad zakopan u pijesku. Kolmanskop je grad suhog pijeska u južnom dijelu Namibije, nekoliko kilometara udaljen od luke Ljuderik. Godine 1908. Ljuderik je bio zahvaćen dijamantskom groznicom i ljudi su pohrlili u pustinju Namib u nadi da će lako da se obogati. Za 2 godine grad sa sve kockarnicom, školom, bolnicom i ekskluzivnim apartmanima osnovan je u sred pješčane pustinje. Međutim, nedugo pošto je cijena dijamanata pala nakon Prvog svjetskog rata, počeo je kraj ovog grada. Tokom 1950-ih je napušten i pješčane zidine su počele da osvajaju ono što je uvijek bilo njihovo. Metalne ploče su se srušile, a lijepe bašte i sređene ulice zakopane su pod pijeskom. Vrata i prozori pukli su pod naletom pijeska na šarkama, a odvaljena prozorska stakla su besciljno zurila u pustinju. Novi grad duhova je rođen. Sanji, Tajvan, ukleto futurističko odmaralište. Na sjeveru Tajvana nalazi se futurističko selo koje je prvobitno izgrađeno kao luksuzno odmaralište za bogate. Međutim, nakon bezbrojnih fatalnih nesreća tokom izgradnje sve je obustavljeno. Kombinacija nedostatka novca i nedostatka volje značila je da se rad obustavlja momentalno i da vanzemaljske građevine ostaju u znak sjećanja na one izgubljene duše. Zaista glasine u okolnim područjima govore da je grad sada zaposjednut od strane duhova od onih koji su umrli. Na kraju cijel projekat je bio zataškan. Vlada koja je naručila izgradnju pokušala je da se distancira od svih bizarnih događaja. Zahvaljujući tome ne znaju se ni imena arhitekata čija je zamisao bio ovaj grad. Projekat možda nikada neće biti ponovo pokrenut zahvaljujući brojnim legendama, a možda jednostavno zbog toga što je loše uništiti kuće usamljenih, vjerovatno ogorčenih duhova. Oradour-sur-Glane, Francuska, grad užasa Drugog svjetskog rata. Malo selo u Francuskoj mjesto je gdje se dogodio neviđeni užas. Tokom Drugog svjetskog rata 642 lokalna stanovnika je masakrirana od strane njemačkih vojnika u znak odmazde na francuski pokret otpora. Njemci su prvobitno namjeravali da napadnu obližnje Oradour-sur-Vaire i greškom su napali Oradour-sur-Glane 10. juna 1944. Prema svjedočenjima preživjelih, muškarci su bili satjerani u štale gdje im je pucano u noge kako bi što sporije umrli. Žena i djeca koja su bili zarobljeni u crkvi satrti su prilikom pokušaja bježanja kada ih je dočekala mitraljezka vatra. Nakon toga selo su Njemci sravnili, a ruševine danas i dalje stoje u znak sjećanja na umrli. Kowloon, Hong Kong, grad tame i anarhije. Zvali su ga zona sumraka i grad tame, bilo je bezakonja i posljednje utočište kriminalaca, a na sve to je mjesto sa najvećom gustinom naseljenosti na svijetu. Ovaj utvrđeni grad obuhvatao je 2,7 hektara enklave u kojoj se nalazili saloni opijuma, skladišta, kockarnica, bordela.
Predstavljao je prostor gdje su se policija, zdravstvena inspekcija pa čak i poreski obaveznici plašili da kroči. Bio je odvratno smrdljivo mjesto kojim su se pacovi slobodno šetali, kanalizacija neprestano curila, stanovnici Kowloona bili su obični mještani, trgovci i iscijelitelji i samoproklamovani doktori i zubari, a njime je vladala kriminalna organizacija sastavljena od trojice kriminalaca, takozvani trijada. Konačnu odluku o rušenju vlasti donijele su 1987. godine, ali su tek 1993. otpočeli sa demoliranjem. Kowloon grad je 1994. godine srušen i na njegovom mjestu napravljen je Kowloon utvrđeni park, ali neki artefakti iz starog grada su ostali.